Sa nama je novi futbaler Slobode, Abid Mujagić. Abide, odlična utakmica protiv Širokog, zanimljiva. Na kraju Sloboda je osvojila samo bod, međutim, kako ste vi vidjeli taj susret? Pa, bila je to jedna teška utakmica, Širok je dobra ekipa, ali na kraju uspjeli smo doći do tog boda, iako smo možda zaslužili tri, ali sve u svemu bila je to dobra utakmica i možemo na kraju biti zadovoljni sa tim bodom, iako smo želili više. Sljedeća utakmica, Sarajevo, Koševo. Pa sutra nas čeka također jedan, možda i najbolja ekipa u državi, u Zrinski. Tako da mi sa svakim idemo da se nadigravamo, tako će biti sutra, bez obzira ko stoji sa druge strane. Mi vjerujemo u sebe, znamo koliko možemo i šta možemo, tako da sutra idemo se nadigravamo sa Sarajevom, pa vidjet ćemo šta će to da donese. Ništa, hvala lijepa i puno sreće.